U centru Zagreba je Jelena s jednim zanimljivim povodom. Da, ali prije toga ću spomenuti jednu informaciju iz prometa. Naime, zapadni dio grada, svi oni koji koriste javni gradski prijevoz, koji koriste autobusne linije koje idu sa Črnomerca, možda će imati nešto poteškoća. Doznajemo iz ETA da se jedna prometna nesreća, ali drugih sudionika u prometu dogodila na području Pustošije, pa zbog toga oni imaju poteškoća sa tim autobusnim linijama koje idu sa Črnomerca. U ostatku grada za sada barem sve u redu. U nedjelju će dvojica papa biti proglašena svetima. Ivan Pavao II, prvi papa u povijesti koji se molio u džami i sinagogi, i Ivan 23, poznat pod nadimkom Dobri papa. Zato je Hrvatska pošta odlučila iskoristiti tu priliku i napraviti dvije prigodne poštanske marke. Nalazimo se u poštanskom uredu u Jurišićevoj ulici. S nama je iz marketinga Hrvatske pošte Stela Prislan-Fuz. Dobro jutro. Dobro jutro. Da vas pitam, tko je radio na ovim markama koje danas puštate u opticaj? Na ovim markama je radio dizajnerski par Ivana Vučić i Tomislav Jurica Kačunić. Oni su dizajneri iz Zagreba, a pomogao im je likovni predložak Davora Rukomajskog, grafičara i ilustratora iz Osijeka. U koliko je nakladi su izašle ove dvije marke? Su tiskane u zajedničkom arčiću od 10 maraka i svaki motiv je tiskan u nakladi od 250.000 primjeraka. Nominalna vrijednost svake marke je 7,60 kuna. To je namijenjeno poštanskom prometu, međunarodnom poštanskom prometu, pismima znači. Ono što je posebno je da postoji jedna posebna omotnica koja se ovom prigodom, koja je napravljena za ovu priliku, a danas i sutra će ovdje vrijediti onaj žig prvoga dana. To je skupljačima vrlo bitno. Tako je, to je filatelistima vrlo bitno, da oni uvijek dolaze ovdje na šalter filatelije u poštu u Jurišićevu 13. Svako naše izdanje poštanskih maraka prati i omotnica prvog dana. A danas ćemo u 13 sati imati i svečanu promociju ovog izdanja, a također ćemo otvoriti u muzeju koji se nalazi isto ovdje iza ugla iz Palmotićeve ulaz. Otvorit ćemo izložbu poštanskih maraka iz fundusa Franjevaca, koji izložba je pod nazivom Pape. Naravno, prati potpuno ovu seriju. Apsolutno prigodno. Mi smo pripremili jednu koverticu za redakciju Dobrog jutra. Nešto smo vam napisali, lijepo naravno, i evo sada ćemo tu omotnicu predati. Ne bismo li i mi sudjelovali na ovaj način u ovome što je organizirala Hrvatska pošta, ne bismo li i mi imali ovu posebnu markicu koja danas kreće u opticaj. Ponovit ću još jednom, ovaj žig prvoga dana vrijedi danas i sutra u ovoj poštanskom uredu u Jurišićevoj. I toliko zapravo od nas za ovo jutro, dragi kolege. Želimo vam ugodan dan. Javljamo se za otprilike sat vremena s jednog drugog mjesta u Zagrebu. Hvala lijepa. Baš me zanima koliko će, kad će nam doći sutra, preksutra, ovo pisamce i Jelenino. Pa sada pošta stiže brzo. Jelena, ako nas još čuješ, znači taj žig vrijedi u pošti u Jurišićevoj. Što recimo ako netko u Splitu ili u Dubrovniku ili u Dabru želi jednako tako imati tu marku i taj žig? Evo, pitat ćemo gospođu Fuis, što ako netko recimo u Splitu želi imati ovu posebnu markicu, dakle markice jesu i u drugim poštanskim uredima, što je sa žigom? Žig, nažalost, mogu dobiti samo ovdje, ali oni već imaju uhodan sistem pa se jave našim šalteru filatelije, pošalju unaprijed svoje omotnice i dogovore korištenje ovog žiga. Eto, ima Davore rješenje za one koji nisu u Zagrebu. Da, malo da. Organizacije i sve klapa. Jesi vidio? Divno, divno. Hvala lijepa za sada, Jelena, tebi. Mi... E sad bismo opet mogli lijepo do naših reportera. Pozdravit ćemo ih redom. Jelena je jutros u Zagrebu, Zagrebačka džamija, a najava čini mi se festivala. Pa najava jednog marša na kojem će prvi puta organizirano sudjelovati cijela jedna naša delegacija, najveći broj studenata, ali i brojni drugi sudionici. Naime, svake godine na dan sjećanja na holokaust u Poljskoj se održava marš živih, međunarodni marš živih. Prvi marš održao se 1988. godine i na njemu je sudjelovalo otprilike 1500 ljudi. Danas je ta brojka puno veća, broji se u tisućama. S nama je glasnogovornica Festivala tolerancije Paola Orlić. Dobro jutro. Dobro jutro. E sad, zašto smo jutros baš ovdje u Zagrebu na Trgu žrtava fašizma? Evo, smatrali smo da to je jedno dobro mjesto na Trgu žrtava fašizma. Ovdje smo ostalom 27. siječnja ove godine obilježavali Međunarodni dan holokausta. Gospodin Lustig je ovdje polagao, pozvali smo ljude da polože nekakav svoje sjećanje na žrtve. Bila je instalacija Zlatka Kopljera, tako da eto, mislim da je ovo jedno dobro mjesto. Prigodno mjesto, da. Krećete uskoro na marš, Međunarodni marš živih. O čemu je točno riječ, odnosno kakav program vas otprilike čeka u idućih nekoliko dana?
Dakle, sutra krećemo autobus iz Zagreba sa studentima. Naravno, s te studente kreće i organizacija Festivala Tolerancija. Pridruže nam se i gradonačelnik sa svojim ljudima i onda u ponedjeljak idemo na Marš živih. Znaju li uopće, evo, iz vašeg iskustva, iz kontakta s tim mladim ljudima, znaju li oni dovoljno o holokaustu, o Auschwitzu, o drugim logorima? Znaju li dosta o toj temi? Pa eto, ja bih rekla kao generacija možda malo starija od ovih studenata da znaju, međutim, pokazalo se da puno djece, koje sada možda su nekakvi srednjoškolci, studenti, zapravo i ne znaju točno. Ne znam koji je to razlog tome, no međutim, Festival Tolerancije sa našim predsjednikom Brankom Lustigom ima jedan poseban edukacijski program koji zapravo pohodi osnovne i srednje škole i zaista gospodin Lustig radi jedan fantastičan posao, sa djecom priča, razgovara, prenosi iz prve ruke, naravno oni holokaust preživjeli, tako da mislim da ovo po prvi put organizirano iz Hrvatske je zaista hvale vrijedna akcija. I lijepa je brojka, 74 člana delegacije krenut će iz Zagreba na ovaj međunarodni marš živih. Ja bih rekla samo na kraju, informirajte se, jer u ostalom znanje je uvijek moć. Toliko od nas iz Zagreba, lijep pozdrav. Kišno, još uvijek, dosta mokro, ali nema veze. Veselim bojama ćemo prizvati, ako ništa drugo, sunce. Lijep pozdrav.